Crkva u Hrvata bogatija je za 17 novih đakona. U župnoj crkvi Svetog Pape Ivana 23. u Zagrebačkoj Dubravi, euharistijsko slavlje predslavio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić, uz koncelebraciju pomoćnih biskupa, provincijala redovničkih zajednica iz kojih dolaze novi đakoni, odgojitelja u bogoslovnom sjemeništu te drugih svećenika. U svojoj propovjedi kardinal je poručio novim đakonima da se trebamo ugledati i učiti od ljubavi naših roditelja, djedova i baka. Osoba koje su nas pratile, pomagale i željele i žele nam dobro. Potrebno je slijediti one koji su nas učili da kada činimo dobra djela, da to ne činimo zbog vlastite afirmacije, nego da bi u našoj sredini rasli i razvijali se dobri odnos. Želim vam da pristupite đakonatu i da sutra budete svećenici samo zbog toga jer ljubite Gospodina. Samo zbog toga jer želite biti Isusovi prijatelji. Samo zbog toga jer želite njega slijediti u ljubavi. Može se ostaviti prvu ljubav samo u zamjenu za jednu drugu ljubav. Isus Krist je utjelovljena Božja ljubav. Među 17 novih đakona, 8 je kandidata Zagrebačke nadbiskupije, 4 Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metoda, po 2 kandidata Franjevaca konventualaca i Franjevaca kapucina, te 1 dominikanske zajednice. Olakšano trenutno nakon svih onih priprema i svega, ali evo, najviše ispunjena srca i radosno zbog evo, svega onoga što je prethodilo ovim godinama i formaciji i svega, u konačnici evo, kao kruna nečega i đakonsko ređenje. U prvom redu to je zahvalnost dragom Bogu. Nakon 7 godina formacije stigao je i ovaj dan našeg đakonskog ređenja, a onda naravno tu su osjećaj zahvalnosti prema svim onima koji su se u to ugradili, roditeljima, cijeloj obitelji, odgojiteljima, mojoj braći fratrima i evo svim drugim prijateljima i poznanicima koji su me na razne načine pratili na ovom putu. Obitelji, rodbina i prijatelji novih đakona nisu mogli sakriti svoje emocije. Pa mogu vam reći da se osjećam jako sretno i veselo, evo malo i emocije, ali evo moram reći da mi je ovo jedan od najvećih dana u životu. Evo. Šta da god da kažem, ne. Malo mi je glas otišao, evo, ali nemojte mi zamjeriti, ali za nas, za obitelj, za sve prijatelje, to je veliki dan i za cijeli grad. Dug je put od početka formacije do đakonskog ređenja, u kojem kandidate za svećaništvo prate njihovi odgojitelji, te im pomažu i davaju svoj primjer. Ovo su danas, evo, crkva, općenito Hrvatska i crkva Zagrebačka danas dobiva novih, evo, 17 novih đakona, koji su, evo, poslani jednostavno u crkvu, rekao bih, omladiti, novi zanos unijeti, zanos te Bože ljubavi, Bože istine i Bože snage. Đakoni, sam naziv đakonija koji dolazi riječi, koji dolazi služenje. Znači oni koji poslužuju, koji služuju kod oltara, koji poslužuju u svetinjama, koji je prvenstvena briga, evo, prihvat danas su u obredu ređenja, primili ruka nadbiskupa, Sveto pismo, evanđelistar, riječ Božu, da prva zadaća je lomljenje Bože riječi, da ljude poučavaju riječi Božu, da bude ta riječ Božja mreža koja će dovesti ljude do susreta sa živim Gospodinom. Drugo nekako područje njihovog rada je ovo to služenje prema onima koji su bolesni, nemoćni, ne mogu dolaziti prema bolesnicima, nositi pričest, pohoditi njih. Isto tako tu su podjela sakramenata ženidbe, sakramenat krštenja, voditi sprovode, evo di doista su biti pozvani, biti uz vjernike, one kojima će biti poslani jednog dana na župu. Na kraju svete mise, kardinal Bozanić poručuje novim đakonima: nemojte se dati zavesti, đavao vreba, znade se obučuju u đavla svijeta, čvrsto se držite vjere, evanđelja, molitve, euharistije i zagovora svetih, posebno blažene Djevice Marije i blaženog Alojzija Stepinca.